Ovo je prezentacija rada programa za sintezu hrvatskog govora sa prijemom SMS i čitanjem SMS poruke. Prvo trebamo uključiti prijem, odnosno čitanje SMS poruke. Govorne poruke uključene. Sada ćemo poslati jednu SMS poruku s drugog telefona. Primili ste novu poruku. Poruku vam šalje Želimir Pistrović. Poruka glasi: ovo je probna poruka za prezentaciju rada programa. Pozdrav. Primili ste novu poruku. Poruku vam šalje Želimir Pistrović. Poruka glasi: ovo je probna poruka za prezentaciju rada programa. Pozdrav. Prijem SMS poruka i čitanje SMS poruka ima dva moda. Jedan mod je čitanje samo pošiljatelja, tako da se ne čita sadržaj poruke, ili ponovno čitanje poruke radi razumljivosti. Na kraju, ako želimo isključiti čitanje poruka, pozovem ponovo meni za govorne poruke isključene. Isključivanje poruka. Program osim toga može čitati i tekst koji je upisan ili je na SD kartici. Dobar dan, kako ste? Ja sam program za sintezu govora. Radim na operativnom sistemu Android. Dobrodošli. Dobar dan, kako ste? Ja sam program za sintezu govora. Radim na operativnom sistemu Android. Dobrodošli. Možemo promijeniti brzinu čitanja i glas čitanja. Dobar dan, kako ste? Ja sam program za sintezu govora. Radim na operativnom sistemu Android. Dobrodošli. Brzinu. Dobar dan, kako ste? Ja sam program za sintezu govora. Radim na operativnom sistemu Android. Dobrodošli.